Bio je prekrasan dan i sve je bilo tiho na autodromu Srebrna dolina. Svi su se odmarali. Zdravo, majstore Niko. Zdravo. Baš je zvao gazda Karburati na telefon i on misli da autima treba malo treninga prije ovotjedne utrke. Dobro, okej. U redu, Maša, jasno. Dobro, društvo. Slušajte pažljivo, ovako, ovo nije nikakav ljetni kamp. Svima vam treba treninga. Danas ćemo odvesti nekoliko krugova za vježbu. Super! Fantastično! Onda želim vas vidjeti na stazi. Pali pilu. Skeniranje uvjeta za trku. Dobro vrijeme. Gume su u redu. Gorivo pri kraju. Rory, jesi li čuo za današnji trening? Da, upravo sad. Bilo trening ili trka, nadam se pobjedi. Već odavno nisam pobjedio Maxa. Pokazat ću ti nekoliko trikova koji ti mogu pomoći. Utrkujmo se. Pa, što misliš, što trebaš da bi pobjedio? Puno snage. Snaga je samo jedna stvar. Trebaju ti vještine. Misliš li da ja mogu to napraviti? Možda, ali trebaš vježbati. Ulala, moj rezervoar je skoro prazan. Ne smijemo ostati bez goriva. Sretno, Rory. Napravit ću srce kao i Mimi. To nije dobro. Ja trebam više mjesta. Tako. Zdravo vas dvojica. Pa gdje ste bili? Oprosti što kasnim. Max me nije htio pustiti dok ga cijelog ne olaštim. Tipično. Reci da sam gnjavator, ali zbilja. Ako hoćeš nešto napraviti, napravi to sam. Uvijek se priča. Sve u redu. Znaš što, imam jednu ideju. Pripremi stazu. Uzmi slobodan dan. Zaslužila si, draga Maša. Onda u redu. Hvala ti lijepa. Mislim da hoću. Da, to je krasno. Zaboravila sam svoj sok. Idemo, Zipi. Puno mjesta. Izgleda kao mašina deka i piknik. Sigurno će biti jako bijesna. Bolje da nestanem odavde. O ne! Moja deka! Moji sendviči! Ovo izgleda kao Mimino djelo. Idemo, Zipi. Moramo malo porazgovarati s mladom damom Mimi. Veseliš se probnoj vožnji, faco? Računaš na sreću? Sreću? Ja računam na svoj kompjuter. Zdravo, Maša. Zdravo i tebi, mlada damo. Vidiš što si napravila od moje deke? Ja? Ali ja... nisam bila blizu? Zbilja. Vidjela sam oblik srca na stazi za trku. Ali nisam to ja napravila. Mimi, ako ne možeš preuzeti krivnju kada nešto loše napraviš, neka ti bude. Za tebe danas nema probne vožnje. Ali nisam to napravila. To nije fair, što da sad radim ja. Sama sam tu, bez ikoga, nema mojih prijatelja. Ne vjeruju da nisam ja ništa loše uradila. Sama sam sad, bez prijatelja. To nije fair, što kad te prijatelj iznevjeri, što da sad radim ja. To nije fair, što da sad radim ja. Sama sam tu, bez ikoga, bez mojih prijatelja.
Jesi li vidio Mašu? Da, očitala je Mimi bukvicu jer joj je jutros uništila piknik. Vidimo se kasnije. O, ne. Ako kažem što se zbilja dogodilo, Maša će biti ljuta na mene. Ali nije u redu da je Mimi kažnjena za nešto što sam napravio ja. Oh, moram reći Maši. Maša, moram ti nešto reći. Vidi taj nered što je Mimi napravila. Vi auti dobro znate da ne smijete voziti po travi. Pa to što Čim sam... mene nema blizu, odmah sve pođe po zlu. Dobro, što si mi ono htio reći? Ništa. Pa... Da, veselim se tome. Oh, Mimi izgleda zbilja uzruljano. 1, 2, 3, 4, 5, kreni! To, jurite! O ne, samo je vrga ostao bez vrtača. Opet! O, čovječe! Max vodi na Maginom zavoju, slijedi ga faca, Rory je trenutno zadnji. Hajde Rory, zvedi, sinko! Kao što je rekla Mimi, nije samo snaga uspjeh, nego i vještina. To je bila izvrsna vožnja. Tko je Rorija naučio te fore? Juhu! Preuzet će vodstvo. Rory će pobijediti. Rory će pobijediti. Bravo, sinko. Samo naprijed, Rory, tako je. To je to, pobjedit ćeš. Nije pošteno prema Mimi. Rory je stao. Što to radi? Pustit će Maxa da pobjedi. Ja sam pobjednik! Rory, što nije u redu? Jesi okej? Jesam, Maša. Moram ti nešto reći. Ja sam vozio preko tvoje deke. Što se događa? Što se tu dogodilo? Pa ne bih trebao voziti utrku. Hoće li mi netko reći što se događa? Mimi, žao mi je. U redu je, Rory. Opraštam ti. Opraštaš mu što? I ja trebam reći da mi je žao, Mimi. Zato što ti nisam vjerovala. Mislim da sam sad u velikoj nevolji. Priznao si svoju grešku i ja mislim da je to odlika pravih šampiona. Pa, idemo još jedan krug. I vas dvoje se isto priključite. Stvarno? Pojma, što se tu događa? Hoće mi netko reći što se tu događa? Nemam pojma. Nije bilo lako Roriju priznati da je nešto loše učinio, ali priznati grešku i snositi posljedice za nju odlika je pravih šampiona. Ne? Dobro, onda ću lijepo pojesti krafnu.